Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. Osijek prvi u Hrvatskoj uvodi sufinanciranje medicinski potpomognute oplodnje za bračne i izvanbračne parove s problemom neplodnosti. Takvi parovi u Hrvatskoj na teret HZZO-a imaju pravo obaviti 4 postupka inseminacije te 6 postupaka in vitro oplodnje. Ovisno o metodi, cijene postupaka kreću se i do 30.000 kuna. Onim parovima koji su iskoristili pravo na plaćene postupke, kao i onima koji od početka žele liječenje u privatnim ovlaštenim ustanovama u Hrvatskoj ili inozemstvu, grad Osijek odlučuje financijski pomoći. Za postupke provedene ustanovama na području Osijeka snosit će 60% troškova do najviše 9.000 kuna, a za postupke provedene na području Hrvatske ili u inozemstvu 50% troškova do 7.500 kuna. Za one koji podnesu zahtjev za ove potpore, one će se odnositi na sve postupke u 2021. godini, dakle i retroaktivno, ako su postupci provedeni u prva 3 mjeseca ove godine. Na području Osječko-baranjske županije u posljednja 24 sata evidentirano je 36 novih osoba pozitivnih na koronavirus među 356 testiranih. Na bolničkom liječenju nalazi se 52 pacijenata, od kojih je 9 na respiratoru. Preminula je jedna osoba s COVID-19. S obzirom da se u travnju i svibnju očekuje povećan broj pričesti, stožer civilne zaštite Osječko-baranjske županije će uputiti dopis općinskim i gradskim stožerima civilne zaštite te župnim uredima, tih upozoriti da je trenutno dopušteno okupljanje najviše do 25 osoba na jednome mjestu, te da u skladu s tim planiraju svoje aktivnosti. Voditelj službe za epidemiologiju Zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije Tomislav Dijanić istaknuo je kako je ovoga tjedna na područje županije pristiglo 4.400 doza cjepiva. Župan Osječko-baranjski Ivan Anušić posjetio je sa suradnicima općinu Petlovac te obišao područne škole u Petlovcu i Baranjskom Petrovom selu. Dvije su to od ukupno 3 škole s područja općine koje su prošle energetsku obnovu, a s ukupno 5,3 milijuna kuna županija je općini Petlovac u posljednje 4 godine pomogla i u izgradnji dječjih igrališta, poljskih puteva te realizaciji najvećeg od tih projekata sustava vodoopskrbe koji se dovršava. I u općini Čeminac, točnije u Grabovcu i Kozarcu, dovršena je energetska obnova područnih škola, a na području općine u razne projekte uloženo ukupno nešto više od 2,5 milijuna kuna, uz još 300 tisuća kuna godišnje za školsku prehranu sve djece. U obilasku općine Jagodnjak, župan je istaknuo kako je u tu općinu investirano više od 2,2 milijuna kuna u posljednje 4 godine. Riječ je o realizaciji sportskih terena, izgradnji vodoopskrbnog sustava, ali i izgradnji nogostupa i cesta. Posjet je uključivao i obilazak novoizgrađenog vatrogasnog doma površine preko 1000 četvornih metara, a projekt je uključivao i nabavku novog vatrogasnog vozila. Čelnici grada Vukovara predstavili su novu mjeru dodjele bespovratnih sredstava. Mjera se odnosi na poticanje startup tvrtki na području Vukovara, odnosno na mlade osobe koje imaju poduzetničku ideju, ali ne i kapital za njezino ostvarenje. Do ideje je došlo nakon što su se gradskoj upravi u više navrata javljali mladi ljudi raspitujući se o poticajnim mjerama. Oni i drugi zainteresirani sada imaju priliku prijaviti se na javni poziv koji je dostupan do 19. travnja. Bez obzira na broj kandidata, izabrane će biti 3 najbolje ideje koje će grad Vukovar podržati s po 100.000 kuna. Sredstva će ostati bespovratna ako se mladi poduzetnici afirmiraju na tržištu i održe poslovanje barem 2 godine. Nakon uvjerljive pobjede protiv Šibenika na Šubićevcu, nogometaši Osijeka u sklopu 26. kola prve HNL ovoga petka od 18 sati u gradskom vrtu dočekuju posljednje plasiranu Lokomotivu. Trener Bjelica na današnjoj konferenciji za medije otkrio je kako manjih problema s ozljedama imaju Škorić, Lončar i Jugović, pa je njihov nastup pod određenim znakom pitanja, a pritom svoju ekipu poziva i na oprez, jer Lokomotiva u susret ulazi s novim trenerom Samirom Toplakom.
utiskom. Ipak Bjelica ne sumnja u pobjedu te vjeruje kako momčad ima dovoljno motiva, posebno u svjetlu prošlosezonskog poraza u posljednjem kolu koji je Lokomotivu, a ne Osijek, lansirao na drugo mjesto i u kvalifikacije za Ligu prvaka. Osim prve momčadi, dodajemo i kako će sutra svoj drugoligaški susret odigrati i B momčad, i to u Čakovcu protiv Međimurja. Taj susret započinje u 15.30. U petak nas u većini predjela očekuje djelomice sunčano vrijeme uz umjerenu naoblaku. Popodne su u unutrašnjosti zemlje mogući lokalni pljuskovi, kiše, ali i snijega, no ne bi ih trebalo biti na istoku zemlje. Na kopnu će puhati slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenim predjelima između -4 i 0, a u najtoplijem dijelu dana između 5 i 9 Celzijevih. Pratili ste vijesti, ostanite uz Osječku televiziju i TV repliku. Pozdrav do Dnevnika u 18 sati.